James Allen, 30. rujna. Vjerovanje u prevlast istine spašava nas od zablude. Vjerovanje u svetost ili savršenstvo spašava nas od grijeha. Vjera u dobrotu spašava od zla, jer svako se uvjerenje manifestira u životu. Ne moramo znati nečije vjersko uvjerenje. Ono igra malu ili nikakvu ulogu. Jer kako će čovjeku pomoći vjerovanje da je Isus umro za njega, da je Isus Bog ili da ga njegova vjera spašava, ako nastavlja živjeti u svojoj nižoj grešnoj prirodi? Jedino što se trebamo zapitati jest kako čovjek živi, kako se ponaša u izazovnim okolnostima. Odgovori na ova pitanja pokazat će nam vjeruje li neki čovjek u moć zla ili dobra. Kad prestanemo vjerovati u neku stvar, ne možemo više prijanjati uz nju ili je prakticirati. Čovjek ne može prijanjati uz ono što ne vjeruje. Uvjerenje uvijek prethodni djelovanju. Stoga su čovjekov život i djela plodovi njegovih uvjerenja.